Hvala, Isi Marija. Poštovani gledatelji Laudato televizije, evo nas u još jednoj vama najdražoj emisiji More milosrđa. Večeras je s nama trebao biti Mišo Lukenda, voditelj zajednice Na novorođeni, međutim sprečen je zbog bolesti, ali doći će jednom drugom prilikom sigurno u emisiju. Ali ponudio je ono drugo najbolje, a možda i bolje od sebe, njegovo ime Josip Bilandžija. Josip je dobrodošao u emisiju More milosrđa. Hvala ti puno. Ti si dakle zamjenik voditelja zajednice Na novorođeni. Daj nam reci malo više o svojoj zajednici. Evo. Evo, hvala na pozivu, hvala Miši što se sjetio, što me predložio. Zajednica Na novorođeni 24.12. prošle godine smo proslavili 10 godina postojanja. Zajednica koja većinom članova su mladi, iako imamo ono članstvo od 16 do 80 godina starosti, to je najbolje opisati obiteljska zajednica. Pa imamo neko od 80 godina, stvarno? Ima. Sad je baš 80, ali blizu. Zajednica je nastala 2012. godine, u stvari od 10 starijih gospođa koji su se u župi okupljale, koje je velečasni Ivica Brdik i Renato Smirnjak osnovali i tako je započela. U stvari rad s mladima i zajednica ovako kako danas možemo reći poznajemo, započinje nakon što Renato, naš prvi voditelj, mora ići se odseliti zbog posla iz Zagreba i zajednicu na nagovor velečasnog Ivice Brdika, koji nam je tad bio duhovnik, i svih tih gospođa koje su bile u zajednici, preuzima Matija. I nakon toga u stvari počinje veći angažman oko mladih. Župa je bila, pa kao i Botinec, dosta pogođena problemima koji su tad vladali, ponajviše drogom. U jednom trenutku je Botinec bio kvart u Hrvatskoj sa najviše narkomana i dilera po broju stanovnika. Tako da u stvari bila je dosta teška situacija. Malo je ljudi uopće dolazilo u crkvu. Oni koji su i bili vjernici zbog nekih sablazni koji su se događali prije nego što je došao velečasni Ivica, su odlazili često u druge župe, posebno u Siget koji je bio blizu tamo i kod fratara. I u stvari u župi nije bilo mladih. Svega Matija i još jedan Karlo koji su dolazili na te susrete. I velečasni Ivica i Matija su molili da vide na koji način privući mlade, jer su na razne načine pokušavali ono što se inače događa, ono, ili ping-pong, ili stolni tenis, neka putovanja. Sve bi to u početku privuklo mlade, ali bi ubrzo splasnulo i oni bi otišli dalje. I onda su osjetili da je u stvari sindrom kamenitog tla. Kao što Isus rekao, sijač sije i neko padne uz put, neko u kamenito. Brzo nikne, ali budući da nema korijena, usahne. I u stvari da su post i molitva ono što će promijeniti situaciju. I započeli su svećani post u župi. Velečasni Ivica, tadašnji župnik, je pokrenuo post, ali ga je nije oglasio. Što znači svećani post? To sam baš htio sad spomenuti. Onaj post na koji nas Isus poziva u našoj skrovitosti u sobi je nešto što mi sami radimo pred Gospodinom i na taj način molimo za neke svoje osobne nakane. Ali kad je svećani post, u Bibliji imaju trenuci kada se proglasi svećani post, kad cijeli narod posti, kao što je bio u Ninivi, kao što je bilo jednom u Jeruzalemu, možemo vidjeti u knjigi o Makabejcima, gdje se cijeli narod poziva na post kako bi se promijenila situacija ili nedaća koja dolazi, koju je Gospodin najavio po prorocima. I nešto slično tako je se pokrenulo u Botnicu. Pokrenuo se svećani post. Svi oni koji su krenuli su na jednoj svetoj misi čak i primili knjižicu koja piše o postu, koja malo dublje progovara o njemu i molitvi. I na taj način je krenuo taj svećani post. Sve ukupno je bilo nekih 150 ljudi uključeno i svaki dan je 5 ljudi molilo i postilo za našu župu. A sve je bilo usmjereno u dvije nakane. Prva je bila duhovna obnova župe, a druga je bila za povratak mladih na župu. I na kraju, na isteku te godine, na isteku tog posta, zajednica je narasla do toga da smo se morali podijeliti u dvije grupe. Grupa mladih koja je bilo 40-ak i grupa starih koji su zbog različitih tematika koje su bile potrebne imala dva različita susreta. Susret za stariji dio zajednice bio četvrtkom, za mlade je bio petkom, gdje se počelo prvo sa obrađivanjem teme o teologiji tijela,
to je velečasna Ivica, obrađivao i zvao je puno parova iz Božje pobjede i iz ostalih zajednica gdje je to već zaživjelo. I na taj način su i naši mladi se zagrijali, zapalili, kako god hoćete reći, za teologiju tijela, za život u čistoći. I stoga su sad nastali mnogi bračni parovi, sad puno djece je u zajednici, ali to su nekako, neko sjeme koje je posijano iz kojeg je, s kojeg smo došli, tudi smo sad. A sad zajednica broji oko 300 članova. Imamo jak misijski rad. Jako često smo na duhovnim obnovama. Sad sam pisao neki izvještaj, pripremao za početak sezone. Od 1.1. do 7.10. smo imali više od 50 duhovnih obnova. Diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I Bosna i Hercegovina nam je nekako na srcu kao naš najveći misijski prostor gdje pa idemo. Pa i većina tam. Vas je iz Bosne i Hercegovine. Tako, podrijetlo. Da, podrijetlo smo većinom iz Bosne i Hercegovine. Može čak nekih 70-80% zajednica sada ne idem u pretjerivanja je iz Bosne i Hercegovine. I sami Botinec i Sveta Klara koja je susjedno naselje, dosta izbjeglica tijekom rata. Posljednjih došlo tamo, naselilo se. I samim time to je bio nekakav bazen gdje su ljudi najlakše mogli čuti u toj okolici da se nešto zbiva, neka nova zajednica, nešto se novo događa, mladi se okupljaju i onda su mladi tako i dolazili. Išlo je ono, prijatelj bi pozvao prijatelja, brat, sestru i na taj način smo u stvari rasli. Ono, nekako, neki nas znaju opisati kao da smo pleme, zato što povezani smo dosta rodbinski i sad i kumovski, tako da moja sestra je u zajednici, moja supruga ima dvije sestre, obje su u zajednici, njen bratić, sestrična, moj bratić i sestrična su u zajednici, tako da u stvari to je velika obitelj. Evo, kad te kuveli skoro. Skoro. Nismo tako počeli, ali idemo u tom smjeru. Dobro, a daj mi reci, ko zapravo vodi te duhovne obnove? Kažeš da ih imate 50-ak, onda ste to vi članovi zajednice kao laici ili imate i duhovnike koji dolaze na te susrete? Imamo i duhovnike. Imamo duhovnik zajednice Don Mario Bobić, a duhovnik misije Mladi za mir koja je najviše usmjerena na misije u BiH. Djelomično i smo bili sa nadbiskupom Hočevarom započeli nešto u Beogradu, u Srbiji, ali zbog korone i zbog svega toga još nije zaživjelo. Bog je nekako odveo u Bosnu gdje nije bilo toliko strogih korona mjera, gdje se moglo puno toga raditi i stvarno te dvije godine su bile pune putovanja, pune milosti, blagoslova koje je Bog izdao baš za Bosnu i Hercegovinu i za mlade tamo i za općenito naš narod. Ja mislim da je posebno ih je pohodio na neki način. A Don Davor Klečina je duhovnik misije i on nas najčešće prati po Bosni i Hercegovini, a u Hrvatskoj idemo na pozive župnika, nekad nam se priključi duhovnik, nekad naš župnik je znao ići sa nama i tako. Sve ovisi o situaciji, a voditelji duhovnih obnova budu neko od nas koji je tamo najčešće Matija ili Mišo su ti koji vode duhovne obnove. Daj mi reci, kako je došla ideja da snimate recimo te vaše susrete petkom uglavnom i imate zaista puno pregleda na YouTube-u. Kako odabirete goste? Pa prvo kako je došla ideja. Dva dečka su dobila poticaj da počnemo snimati naše susrete i da ih objavljamo na YouTube-u. Nikola Bodružić i Zlatko Sirovina. I oni su krenuli s tim. Krenuli smo s nekom malom kamerom koja je bila priručna u potpunosti. I počeli smo snimati. Mislim da su prvi gosti bili Petar i Ana Buljan koje smo snimali. To smo stavili na YouTube i nekako je tako počela priča. Vidjeli smo da u stvari naša dijaspora je gladna duhovnog sadržaja. Još u Zagrebu ima dosta toga. Ponuda je široka, pa ono, ljudi mogu birati gdje će otići. Ima i mladi čak i za duhovite večeri, Božja pobjeda, Srce Isusove na novorođeni, Palma. Puno toga se događa, ali u dijaspori imaju misije koje često ljudi su 10-15 km udaljeni od naše misije, čak i više. I onda nekakav takav sadržaj na YouTube koji je lako dostupan je u stvari neka njihova duhovna hrana u tom periodu. I skužili smo da ljudi to prate i onda smo nastavili sa objavljivanjem. I na kasnije, kako smo vidjeli da ljudi to prate, da ljudi žele, onda smo počeli malo ulagati u opremu da to ipak bude na nekoj razini, da ljudi mogu lijepo čuti taj zvuk i tako. Sad smo došli do toga da Matija je započeo sa snimanjem filmova.
Bile su promocije dva prva filma. Prvi je bio Pokolj u Grabovici kod Mostara nad Hrvatima. Drugi je bio serijal koji će se najvjerojatnije zvati Velikani duha o Jozifu Runđi, jednom narodnom svecu iz Bosne, iz Pougarja. Dan danas se događa na njegovom grobu čudesa. Prošlo je 101 godina od njegove smrti. Na godišnjicu je bila baš promocija filma i evo, ako Bog da, uskoro će započeti proces beatifikacije Joze koji ono, po svemu sudeći i po čudesima koje su se dogodila i po njegovom životu nakon obraćenja, prije obraćenja je u župnim knjigama zapisan zanimanje baraba. Tako da imao je posebnu narav, ali nakon obraćenja koje ga je zahvatilo je postao neko kom su se ljudi utjecali, dolazili po savjet, dolazili po pomoć. Mnoga čudesa se dogodila za života, a i nakon života dan danas okuplja dosta ljudi na godišnjicu smrti i tako. Tako da to je neki početak, veliki su planovi, a YouTube raste, Bogu hvala, ljudi sve više, puno ljudi je doživjelo obraćenje, doživjelo čudesa preko YouTube kanala, a najviše se u stvari razvilo tijekom korone, kad je sve bilo zatvoreno. Mi smo odlučili dalje imati susrete, čim se to moglo. Prvo je išlo preko Zooma, a onda zbog jednostavnosti, zbog broja ljudi i zbog, zato što je financijski manje košta, smo prešli na YouTube i dalje smo tu. Doma, super, ne? Samo nastavite tako. Dobro, vratit ćeš mi se na ovo drugo pitanje. Moram nastaviti dalje zbog vremena da sve obuhvatim. Dakle, vi ste i dio katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetom, a ti si član jedne krovne organizacije koja se zove Karis, je li tako? Tako. Pa malo opiši koja je tvoja uloga u tome i zapravo što je sami Karis? Pa, Karis je nastao na želju Pape Franje. Do tad, znači do 2019. postojale su dvije organizacije u katoličkoj crkvi koje su bdjele nad karizmatskom obnovom. Prva je bila ECRIS, koja je više bila zadužena za rad sa molitvenim grupama, sa molitvenim pokretima, koji nisu bili toliko strogo strukturirani kao što su bile molitvene zajednice. To su zajednice u kojima se daju obećanja, zavjeti na vjernost zajednici, na pomaganje i tako. O takvim zajednicama je skrbio Christian Fraternity, tako se zvala organizacija. I Papa Franjo, da bi ujedinio, videći koja je snaga karizmatske obnove, budući da je bio i sam duhovnik karizmatskoj obnovi u Buenos Airesu dok je bio nadbiskup, poželio je udružiti te dvije snage i napravio krovnu organizaciju koja se zove Karis, koja je u stvari služba karizmatskim zajednicama. I na taj način je ustanovio Karis koji djeluje na nacionalnim razinama. Znači svaka država je pozvana da osnuje koordinaciju karizmatske obnove u toj državi, koja u stvari onda voditelji čine to tijelo Karis na nacionalnoj razini. Tako i na kontinentalnoj razini se nalaze nacionalni koordinatori, biraju tijelo koje će koordinirati radom tog vijeća. I među tim ljudima uvijek budu dva mlada čovjeka ispod 30 godina, što je isključiva želja bila Pape Franje, kako bi se mladi uključili u rad, kako bi učili od onih koji imaju više iskustva i donijeli neku novu svježinu, novi elan, novi polet. I igrom slučaja mene su izabrali da budem baš u tom koordinacijskom vijeću Karisa. Baš za vikend putujem u Rim, imamo susret Karisa cijelog svijeta. Koja je tvoja uloga onda u tom vijeću? Moja uloga u vijeću je biti predstavnik mladih, znači dati riječ i pogled nekog mladog čovjeka na ono što se događa u Karisu, a i na neki način koordinirati stvari i stvarnosti koje se nalaze u karizmatskoj obnovi u Europi. Koliko je to moguće zbog širine i zbog geografske dislociranosti. To su nekakvi susreti preko Zooma, online, osobni kontakti i tako, i spajanje ljudi koji imaju slične iskustva ili potrebe. Ne znam, neko ima potrebu za određenom formacijom, a ako ja znam da neka druga država ima to dobro ustrojeno, onda ih mogu spojiti, povezati, da dijele iskustva i znanja i sve što ono što je potrebno. Koliko si zapravo kroz taj posao uspio upoznati, ajmo reći, duhovno stanje Europe, Zapada kao takvog? Pa dosta dobro, zato što na mjesečnoj razini imam susret sa voditeljima koji su raštrkani po Europi. Nas je 9 iz Francuske, Velike Britanije, Španjolska, Njemačka,
Italija, Češka i Poljska, Slovačka, Mađarska, tako, ima nas od svukud. I u stvari dobije se dobra perspektiva onoga što se događa na terenu, jer to su ljudi koji su iz baze izabrani da ih predstavlja neko na internacionalnoj razini, na kontinentalnoj. Ono što bi mogao reći, nekakav komentar, je da istok Europe je onaj koji sad na neki način više gaji katoličku duhovnost, kršćanstvo, kršćansku kulturu, kršćanske vrijednosti na kraju krajeva nego Zapad. Zapad je ne bih rekao u slobodnom padu, ali jako brzo opada. Jedan dobar prijatelj, nacionalni koordinator za karizmatsku obnovu u Belgiji, mi je pričao kako je dok je on bio mali, dok je bio dijete, on sad ima 60 godina, gotovo svi župljani su išli na misu. Čak je bila neka statistika da je 80% ljudi dolazilo na nedeljne mise. Znači, u župi 80% njih bi prisustovalo na nedeljnim misama. Sad je ta statistika došla do 3%. Da. I kaže da u njegovu župu dolaze samo oni mladi bračni parovi koji su na neki način prošli kroz karizmatsku zajednicu ili kroz neokatekumenski put, jedan od laičkih pokreta koji je nastao u prošlom stoljeću. To je ono. I kaže, jako baš je rijetkost. Znači neko ko je ispod 30 i da dolazi na nedeljnju svetu misu. I što vi kao Karis zapravo radite na tome da se ta situacija, ajmo reći demografska, katolička situacija u Europi promijeni i da ljudi krenu više dolaziti na svete mise? Pa budući da smo tek krenuli na neki način sa tom koordinacijom, nekakav prvi korak je bio dijeljenje iskustava i vraćanje na neka naša temeljna iskustva koja su nas povezala u Karizmatsko. I u drugom mjesecu, ove godine, krajem drugog mjeseca, smo imali susret nacionalnih koordinatora i njihovih najbližih suradnika u Zagrebu, u hotelu Fenix, bilo nas je preko 100. I to je bio neki susret gdje smo se prvi put mogli u nekakvom većem opuštenijem broju naći, jer do sad je dosta toga bilo zbog izbora i razno raznih tehnikalija dok se ustrojilo to tijelo na europskoj razini. Nije bilo baš puno rada. Ovo je bio molitveni susret, susret dijeljenja iskustava, pomoći, sklapanja kontakta gdje bi jedni drugima pomagali, čak i u organizacijama duhovnih obnova, online nekakvim putevima, osnivanjem nekakvih mreža, zagovornom molitvom jedni za druge i na taj način. U stvari, tek je u povojima Karis kao takvo tijelo. I sad kad ćemo biti u Rimu, bit će prvi put izbore gdje će nacionalni koordinatori birati tijelo koje će koordinirati Karis. Dosta su to bili ljudi koje je Papa Franjo osobno želio na tom mjestu, to vijeće od 18 ljudi. Sad će prvi put biti iz baze izbori, iz te skupštine koja se nalazi. A kako je iskustvo recimo u Hrvatskoj? Mi za sad, čini mi se, barem gledamo, ima nas dovoljno, ima dovoljno zvanja, ima dovoljno svećenika, ali ne znači da će to stanje i potrajati. Pa da. Ovo što sad živimo, u stvari možemo reći živimo na neki način na dug prošlim generacijama koje su puno toga izmolile, koje su kroz patnju i križeve koje je nosio i komunističko vrijeme, ali i ratovi koji su bili ovdje, donijeli. I mislim da dugujemo puno tim generacijama i nama je da se potrudimo da i naše generacije mogu sličnu stvar reći ko što i mi sad spominjemo. U Europi oni nas gledaju na neki način kao fenomen. Kad sam došao u Rim i kad sam pustio snimku sa Proglavi srcem koje je bilo na Maksimiru, oni su ostali u šoku svi. Jer prvo skupiti 55.000 ljudi iz tako male nacije koja u Hrvatskoj nas je 4 milijuna, sa dijaspora nas je malo više došlo i tu i dijaspora, to njima bio šok i nakon toga su u stvari oni pristali doći u Zagreb i ovdje se naći da na neki način na mjestu gdje vide da karizmatska stvarnost raste, ali i općenito katolička stvarnost da raste, da mladi dolaze na misu, da drže do sakramenata, do ispovjedi, da nije to samo nedeljna misa, nego puno mladih, odite na Jaru, na misu, u Botinec, puno mladih je na dnevnoj misi. Znači, nalaze nešto u katoličkoj crkvi, u našoj vjeri, što ih drži dovoljno snažno da dnevno i na tjednoj razini više sati posvećuju tome i na taj način stvaraju neko zajedništvo, upoznaju Boga na bliži način. Htjeli su vidjeti kako mi to radimo. Zato su i došli. Jesu naučili išta?
Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo kakvi će biti plodovi. Neki su bili baš oduševljeni, pozvali su nas da dođemo tamo. Još se nije puno toga ostvarilo zbog puno posla kojeg imamo, ali rad s mladima i ono što se dogodilo u Hrvatskoj na razini mladih, taj nekakav procvat koji može biti i treba biti još veći, i ono što ih je zainteresiralo. Jako često kontaktiraju ili mene ili Lordana Ljubenkova, koji je nacionalni koordinator u Hrvatskoj, ili nekog od nas za pomoć, savjet i tako. Polako raste priča, ali izgubili su nadu mnogi od njih da je nešto moguće. Vjerujem da Bog može učiniti čudo. Iako kao Evropa odrekli su se onog korijena koji ih je činio tako dobrim i onih kršćanskih korijena na kojima je stvorena Evropa. Je li Papa nešto govori vama kao Karisu, daje nekakve konkretne upute ili molbe ili zahtjeve za molitvom, za zagovorom? Kakva je suradnja s Papom Franjom? Pa Papa u stvari surađuje najbliže sa moderatorom Karisa. To je trenutno Pino Scafuro, jedan Argentinac. On koordinira, moderira tim vijećem od 18 ljudi koji su na svjetskoj razini su sastavljeni. Papa je njegov blizak prijatelj i onda na taj način Papa u stvari daje najčešće molitvene upute, ali upute na način na što želi s njim da se sama obnova bavi. I 2019. kad je osnovao Karis, je dao smjernice katoličkoj karizmatskoj obnovi, što želi čime da se bavi. Jedna od tih smjernica je rad s mladima, da katolička karizmatska obnova treba pristupiti mladima i donijeti to iskustvo živog Boga, to krštenje u Duhu Svetom mladima. Drugo je bilo rad sa siromašnima. Da karizmatska obnova dođe onima koji su na marginama društva, koji su siromašni, koji su i materijalno i duhovno u siromaštvu, da im donese nešto novo, neki novi pristup. Jer Caritas je jedna stvar koja će sigurno pomoći siromašnima, ali oni su uz to što su i materijalno siromašni u potrebi za duhovnim. Pozvao nas je karizmatsku obnovu da radi na ekumenizmu i da širi krštenje u Duhu Svetom, ono što je naravno temelj katoličke karizmatske obnove. To su neke smjernice, onda poslije idu ove molitve. To je zapravo širenje zajednice na novorođeni, jel? U smislu krštenja u duhu novog rođenja. Evo, baš kad smo kod toga, samo htio bi se to nadovezati i vratiti. Ti si mlad, 97. si godište, jel? Već si ožen i imaš dvoje djece. Sad, u današnjem vremenu to izgleda malo čudno. Nekoć bi to bilo da si već i prestar za takve stvari, ali danas se malo teže ljudi odlučuju na tako ozbiljan korak u tako mladim godinama. Što je to posebno u vašoj zajednici da ste se svi manje više poželjeli dosta rano? Pa evo, samo kratko. Danas sam bio kod frizerke kako sam saznao da će rano ujutro da ću biti ovdje i zamolio sam je da me primi. Sad ona me ošišala. Ja joj kažem, moram žuriti, idem po dijete. A unutra ulazi moj prijatelj iz djetinjstva kojeg nisam vidio skoro 10 godina. Skupa smo igrali nogomet dok sam još bio osnovna škola i on mene gleda, što u tebi dijete? Ja prvo pogledam ko je to uopće, nije mi... Kad sam skužio, potku tebi dijete? Pa di si, šta si? Ja rekao, pa evo, žuri, moram ići, čućemo se, ali imam i dvoje djece. to je tek bio šok. Zajednica ko zajednica je bilo mjesto gdje se jako puno mladi skupljalo, ali koja nije bila samo mjesto gdje se molilo, nego gdje se baš pravo zajedništvo stvaralo. I to zajedništvo nam je pomoglo da budemo odlučni onome na što osjećamo da nas Bog zove. Pomagalo nam je da neke stvari koje su možda tabu teme u ostalim društvima, da nekako razgovaramo u tom zajedništvu, u tim manjim skupinama gdje je bilo čvrsto, blisko zajedništvo. I gdje smo se onda lakše odlučivali na neki korak jer smo imali potporu. I ljudsku, najobičniju ljudsku blizinu, ljudsku potporu, a onda i molitvenu i duhovnu i duhovno savjetovanje sa duhovnikom, sa voditeljom, koje nam je uvijek pomoglo da nekako ne idemo preširoko na tom putu, nego da se držimo od tog uskog puta. Ako Bog stavlja neki poziv na srce i ako
imaš nekoga s kim možeš, s kim dijeliš vrijednosti u kojeg se na kraju krajeva i zaljubiš, onda nije ti problem u tom okruženju gdje je i pogreška dopuštena, gdje je dopušteno i neko odlazak sa puta, ali da te neko ima vratiti na pravi put i gdje je to sve u ljubavi, onda je puno lakše odlučiti se na korak kao što je velika, kao što je ženitba, a što danas mladima nedostaje. Mladima nedostaje mjesto gdje oni mogu biti oni, gdje mogu spustiti maske, skinuti maske. I onda u takvom okruženju je teško se otvoriti nekome, bio to prijatelj, bio to neko suprotnog spola ko ti se sviđa, i teško se onda i odlučuju na brak. Jer brak onda postaje teret. A ovako je blagoslov ogromno. I onda kad drugi mladi koji dođu u zajednicu i koji vide nas, koji smo se tako mladi oženili i ništa nam ne fali, da pače, uživamo u braku, uživamo u životu. Naravno, svi imamo problema i dogodi se i svađa, ali to su neke stvari koje su dio života i kroz koje se prolazi. I baš u toj zajednici Bog je zamislio da crkva bude zajednica. I zato je i osnova tako. Zato je nastala na pedesetnicu u zajedništvu. U tom zajedništvu je puno, kad je to Božje zajedništvo, kad su ljudi koji stvarno žele biti Božji, onda se u tom zajedništvu nauči brže i praštat, brže i mirit, brže se rješavaju problemi. Uvijek imaš nekog kom se možeš obratiti za pomoć, koji iz prave kršćanske ljubavi ti želi pomoć. Bez ikakvih interesa, bez ikakvog koristoljublja. Onda u takvom okruženju, takvoj atmosferi je puno lakše se i odlučiti i na poziv i bračni, ali i duhovni. Trenutno imamo sedmoricu momaka koji su u pripravi za svećeništvo. Jedan od njih je imao vječne zavjete baš u subotu, brat Ivan Orajaš, tako da ono. I puno je lakše odlučiti se u takvom okruženju gdje znaš da je iza tebe neko i da ti pomaže neko ko te stvarno ljubi, ko te voli i koji bi dao sve za tebe. Da, ali jedan od, ajmo reći, argumenata koji se često koristi je materijalna situacija. Kako vi, recimo, to zamišljate, tome pristupate? Da li zajednica pomaže novim bračnim parovima, evo, ili na vjenčanju ili prije? Da, mislim, u smislu, ono, imate li pretjeranih briga oko toga ili jednostavno idete na Božju providnost i nekako se sve složi na kraju? Pa ide se na Božju providnost, ali na razbor koji je potreban da bar jedna od tih osoba koja ulazi da ima stabilan, stalan posao, da su neka primanja posložena, da se može normalno živjeti od njih i onda da se neko upusti u brak. Većinom ide tu i savjetovanje sa duhovnicima ili sa duhovnikom. Ovisi da li osoba, da li su obje osobe kod istog duhovnika. I tako, dosta je tu predkoraka i promišljanja, čak i ulazak sam u vezu često ide kroz molitvu, kroz savjetovanje sa drugima, kroz razlučivanje sa duhovnicima, voditeljima, pratiteljima. Nije to samo da se od jedan put uskoči, nego u stvari to razlučivanje tog poziva zajedničkog nije od jedan put. Sad se ja to moram uvijesti malo, mislim, možda komično, ali sad kako si ti to ispriča, to meni zvuči kao, slušaj, ova mi se ženska sviđa, ajmo mi sad proći proces razlučivanja, pričaj ti s njom pa ćeš provjeriti da se i ja njoj sviđam i onda ti nama reci na kraju, jel mi trebamo biti skupa ili ne? Ne. Ako ti se neko sviđa, prvi savjet je pa priđi. Pa ono, nije tako banalno. To je već ono, najčešće u fazi kad se odlučuju za zaruke, za ženitbu, onda da to ipak bude popraćeno i molitvom i savjetima onih starijih koji su iskusni, bračnih parova koji su već u zajednici, koji imaju iskustva. Koji kažu ne boj to, sile. Da. I nekako vidimo da ta simbioza oni koji su prošli to iskustveno i mladih i starijih koji već imaju ono, nekih 20 godina bračnog iskustva je jako blagoslovljena zato što se dobije realna slika onome što se u braku može očekivati. Znači, ne ulazi se sa nekim idejama da će biti med i mlijeko samo, nego da se zna koji je smisao braka, da je smisao braka i stvaranje potomstva djece, ali i pomaganje jednom drugom da dođemo u raj. Tako da se to sve svede na neke realne,
realne stvari, realne mogućnosti. Da. Dobro, evo, s ovim mislima ćemo napraviti jednu glazbenu stanku, pa se vraćamo u emisiju. Ti si Dio, la verità.
vas voli. Evo, dragi Josipe, nastavljamo dalje sa emisijom. Sada je prilika i da se naši gledatelji uključe u ovu emisiju. Pisat će broj na ekranu, a mi nastavljamo razgovor dalje. Završili smo na svadbama i tom jednom veselju koje vi imate, vjerujem, u vašoj zajednici. Ajmo sad malo ozbiljnije u smislu molitvena zajednica, posebno koja je dio karizmatske obnove u Duhu Svetom, ima posao i zadaću zapravo evangelizirati. Prije svega, kako postići zajedništvo? Jer čini mi se, ne samo hrvatski narod, Europa, općenito i svijet, su dosta razdijeljeni, teško se okupljaju oko nekih stvari. Što je ono što ste vi u zajednici primijenili ili uspjeli napraviti da vas se toliko povezalo i da s tom snagom možete ići dalje evangelizirati druge? Pa ja bih rekao dvije stvari. Tu se mogu, za prvu se mogu referirati na svoje svjedočanstvo, kako sam ja u stvari došao u zajednicu, kako sam doživio neko dublje obraćenje, dublje odnos s Gospodinom, a to je ljudska ljubav. Znači, puno zajednica misli da je dovoljno samo okupiti se i imati slavljenje, da ljudi dožive nekako iskustvo krštenja u Duhu Svetom. To je samo dio priče. Bog nas je pozvao da ljubimo jedni druge kao što je On nas ljubio. I to je onaj teži dio zadatka. Ali ja kad sam došao u zajednicu na prvi susret, nisam doživio ni krštenje u Duhu Svetom, ni neko iskustvo nadnaravno, nego sam doživio da su tamo ljudi koji su normalni, koji su zanimljivi, s kojima mogu normalno popričati, koji nisu neki čudaci, kao što sam možda na prvu mislio, jer se petkom na večer okupljaju u crkvi. To je vrijeme kad se treba izaći van. Kafanama. Kafana i ostalo. Došao sam tamo i budući da sam bio u nekom traženju, osjećao sam ispraznost. Općenito životno. Iako sam imao 21 godinu, ali osjećao sam da to nije to. Da sve to što sam prije živio, da je to samo površina. I kad sam došao na zajednicu, vidio sam ljude koji žive isto koji ja, skoro, idu na fakultete, idu u srednje škole, druže se, idu na nogomet, odu na piće, izađu van nekad, a da su usto sretni, ispunjeni, zadovoljni, da nešto posebno iz njih isijava. I onda sam odlučio, baš zbog toga što su oni bili posebni, a opet su jako bliski, pristupačni, vidio sam da brinu o meni. Da nisam samo neko ono u prolazu, nego kad bi sjeli ovako porazgovarati, da bi im ja bio bitan. Da bi im bilo bitno šta ja pričam, o čem razmišljam, koje su moje poteškoće, problemi. Da slušaju, da mi žele pomoć. I to me osvojilo. Ta prva ljudska ljubav, ono, prijateljstvo, bratski jedan pristup. Ali da nije fejk. Nije fejk, istinski. Da, baš sam osjetio da su to ljudi kojima je stvarno stalo do mene, stvarno stalo da mi pomognu u mojim problemima i stvarno im je stalo da ja doživim nešto što je nadnaravno, što je čisto Božju ljubav. I onda nakon toga, kad se doživi na taj način ljudska ljubav, jedna zajednica, onda se osobi puno lakše otvoriti za Božju ljubav. Puno mladih je isto tako može posvjedočiti da su prvo osjetili da se neko u zajednici brinuo o njima, da su imali neku figuru, možda i očinsku, bratsku, koju nisu imali doma zbog stanja obitelji, zbog cijele krize koja je pogodila društvo u jednom krizi očinstva, čak i majčinstva, da su to osjetili u zajednici, da ih to privuklo, da su tek poslije osjetili Božju ljubav i doživjeli to na jedan nadnaravan način. I mislim da su te dvije stvari ono što okuplja zajednicu. Ljudska ljubav i Božja ljubav koja se ujedinjuju i tako stvaraju čvrste veze, čvrste odnose i samim time nešto što se teško razdvaja. I cijelo vrijeme smo u zajednici je želja da se gaje jedna obiteljska atmosfera. Da ljudi kad dođu da se osjećaju kao da su došli u jednu veliku obitelj, što stvarno i jesmo. I na taj način jako puno ljudi koji su došli su odlučili ostati zato što su prvo osjetili nešto ljudski, nešto toplo, a onda kasnije su doživjeli Božju ljubav i kasnije kroz formaciju, ono, želju da ti ljudi prođu i da postanu čvrsti, uvjereni katolici ko što bi trebali biti i sa svim svojim problemima, ali da znaju kako te probleme nositi na jedan
kršćanski Kristov način? Ovo ću te pitati isto zbog iskustava različitih koje ja imam. To znalo biti da, pogotovo kad je zajednica veća, nekad je teško doći do tog osobnog susreta, osobnog poznanstva, međusobnog između samih članova. Ako samo dolaze, ne znam, jednom tjednom na katehezu ili što već postoji. Imate li vi organizirane nekakva druženja koja nisu možda isključivo duhovna ili imate samo te susrete tjedne? Pa budući da radimo jako puno s mladima i pogotovo sa srednjoškolcima, naš u stvari jedan cilj je bio napraviti dovoljno sadržaja da oni ne moraju ništa izvan zajednice tražiti. Tako da imamo ponedjeljkom i srijedom treninge, utorom su nekakvi formativni programi. Trening, fizički trening u dvorani, kružni treninzi koji vodi jedan član zajednice koji nam je trener. I tamo onda u stvari imamo sat vremena treninga normalnog. Utorkom su nekakvi formativni sadržaj i programi. Četvrtkom je nogomet gdje se koja ekipa skupimo, odigramo nogomet. Petkom je susret zajednice, subota je animirano euharistijsko klanjanje. Prije smo nedjeljom imali biblijske grupe. Sad trenutno to nemamo, ali znači 6 dana u tjednu u stvari postoji nekakav sadržaj gdje se ljudi mogu doći i nakon toga i podružiti i čak i za vrijeme toga da to bude nešto neformalnije, gdje u stvari imamo opet doticaj sa zajednicom, radimo nešto korisno, mladi su tu, možemo ih okupiti, nešto što je možda njima zanimljivo. Meni je, na primjer, u početku bilo idealno što smo imali nogomet. Volio sam nogomet, onda smo dolazili tamo i onda sam imao razgovore sa dečkima, upoznao ekipu i na taj način sam se zbližio s njima. Nije mi onda bilo više problem doći negdje gdje nikog ne poznam. To je ono nešto što mladima zna biti problem. Tako da i jedno i drugo je potrebno. Potrebno je vrijeme kad imaju nekakvi formalni sastanci, ali taj neformalni je dio jako pitan da bi uopće stvorila se nekakva obiteljska atmosfera. Jer obitelj nije samo nešto formalno, nego stvari više toga neformalno i onda i ti formalne stvari u stvari samo budu nekakva kruna. Kruna svega toga. Dobro, idemo dalje. Nova evangelizacija i ajmo reći nanovorođeni u sklopu KKODS-a koji imaju zadaću za novu evangelizaciju. Pa svaka zajednica i svaki katolik je pozvan evangelizirati. Ono što je posebno u novoj evangelizaciji, novi način, nove metode. Ista poruka, ali na novi način izrečena. I zajednice su mjesta gdje ja mislim da ljudi mogu doživjeti nešto novo, baš zato što, kao što si rekao, društvo je razdijeljeno. Svugdje ćeš naći, uđeš 2 čovjeka, 3 stranke. A dođeš u zajednicu gdje ima 200-300 ljudi i osjeća se jednodušje. Nisu svi, nema jedno umlja, ali ima jednodušje koje je potrebno. I samo zajedništvo je evangelizacijski element. A kad se uđe dublje, zajednica je mjesto gdje se može izmoliti obraćenje. Naprimjer, moja mama je bila među ovih 150 ljudi koji su molili i postili za duhovnu obnovu župe i za povratak mladih. Ona tad nije znala da ćemo i sestre i ja završiti u zajednici. Trenutku kad se događa prijelom kod mog obraćenja, moja sestra je u Međugorju sa zajednicom moli za mene. Zajednica je mjesto gdje se mogu velike milosti izmoliti baš zbog snage zajedničke molitve. To možemo vidjeti u Bibliji, Djela apostolska. Petar i Ivan završe u zatvoru, zajednica moli, anđeli dolaze, oslobađaju ih. Takve stvari se događaju i danas. Molitva zajedništva, Isus je sam rekao, ako je dvoje troje u moje ime, ja sam s njima. Znači, ta jednodušna molitva može čuda učiniti, čini čuda na našoj osobnoj razini, ali i na višim razinama. A to smo se mogli posvjedočiti u našoj zajednici više puta kroz obraćenja ljudi, kroz neka filmska obraćenja, kroz promjene koje su događale u ljudskim životima, čudesa, izliječene bolesti, rakovi, svašta nešto po zajedničkoj molitvi koju onda Bog usliša i čuda se dogodilo. Evo, samo napominjem, dragi gledatelji, da se vi možete uključiti u emisiju putem broja telefona koji treba pisati na vašem ekranu. 01 pozivni za Zagreb, 7888595. Evo, dok mi nastavljamo dalje razgovor. Pa jel bi nam mogu podijeliti neko od tih, evo što kažeš, čudesa ili nešto što je tebi ostalo upečatljivo, što je možda
produbilo i tvoju vjeru? Pa evo, baš nedavno. Matija mi je to pričao. Jedan prijatelj je pozvao, sestra moja je bila na umoru. Imala je rak na mozgu i pustili su iz bolnice, otpustili su da umre s obitelji. Majka dvoje djece male, zajednica je molila i on i još jedan član, voditelj molitvene službe, naš Nikola, su otišli pomolit se za nju. Ušli su tamo i opisuju situaciju gdje je muž ona već strgan i izgubio je nadu. Djeca ne znaju do kraja šta se događa jer su mala, ona na umoru. Pomolili su se za nju. Jedna, na prvu se može činiti obična molitva. Oni su očito imali vjeru da je Bog taj koji može učiniti čudesa. Otišli su, pomolili su se, vratili su se kući. Nisu znali šta se događa. Nakon desetak dana zove ponovno brat. Kaže, njoj je krvi hemoglobin u krvi bio toliko nizak da je bilo nemoguće da uopće više prima i transfuziju krvi i da joj se na taj način pomaže. Izvadili su krv, hemoglobin je bio koliko zdrave osobe. Nakon mjesec dana je otišla na MR, tumor se skroz povukao. To je samo jedno svjedočanstava. Svjedočanstva ljudi koji su bili rastavljeni. Čovjek je došao u zajednicu, ispovjedio se životno nakon prvi put, nakon krizme. Doživio obraćenje, doživio živog Boga, počeo sa srcem moliti jer nije želio se rastati. Žene, iako su bile razvedeni, volio, imali su dijete. Nakon toga su se oni ponovno vratili, otišli su na susret Hrvatske bračne zajednice. Tamo su odlučili ponovno da će se civilno vjenčati jer su crkveno i dalje bili. Sad imaju još dvoje male djece. To su samo neki od svjedočanstava. Sama župa je svjedočanstvo. Gdje su se izmolili toliko blagoslovi da se promijenilo mjesto kao samo mjesto. Danas Botinec više nije poznat toliko po drogi, po kriminalu i po dilanju, nego naravno dalje toga ima, nažalost. Ali je više poznat po zajednici nego po tome. Ekipa koja nije u zajednici, zna za zajednicu, priča o tome, znaju da je to vjerojatno jedan od razloga zašto se kvart ko kvart promijenio. To je sad mjesto koje je lijepo za život. Ja sam tamo išao u osnovnu školu, znam kako je bilo prije, znam kako je sad. To je mjesto koje je ugodno za život. Neko ko dođe izvana kaže pa ovo je ko raj u Zagrebu, ko da nisi u Zagrebu jer je onako malo mjesto, lijepo uređeno, sve planski izgrađeno. Ljudi su oduševljeni kao da nisu u Zagrebu, a u Zagrebu. Osjeća se da je nešto drugačije. Baš zato što ima cijelo vrijeme neko moli za to mjesto. Imamo od 8 ujutru do 17.30 svaki dan klanjanje pred Presvetim. Svaki dan je, u tom razdoblju uvijek je neko pred Presvetim i moli za župu. A službenici Božje Elizabeti Kindleman je Isus rekao u jednoj mističnoj objavi, dok god je neko pred Presvetim i zagovara za župu, Sotona je na području te župe nevidljiv. Slijep je. Ne može ništa napraviti. I kad ljudi dođu u takvo okruženje negdje gdje se moli, onda se puno lakše otvaraju za... I naravno, ono što sam rekao, i ljudska ljubav. Znači, mogu se dogoditi čudesa puno lakše kad je zajedništvo. Nakon toga zajednica je mjesto koja posvećuje. Lako je praviti se neko i nešto, imati masku jedno kratko vrijeme ako se vidimo jednom tjednu. Ali ako se vidimo 5 dana u tjednu, onda će ljudi prepoznati, vidit će me i u situacijama kad sam i dobre volje i kad nisam dobre volje. Ne mogu godinu dana biti uvijek sa maskom na licu. I na neki način se razotkrivaju naša srca i ljudi koji su oko nas, ako nas ljube, nam na to mogu ukazivati i pomagati nam da postavimo bolji ljudi, bolji kršćani. Čuva nas od zabluda, od zastranjenja. Super mi je priča koju je napisao otac Ivan Kasijan, gdje priča... Je li duga ili kratka priča? Kratka. Dobro, ajde, jer imamo poziv. Pa... Pustinjaci su se nalazili. Jedan od pustinjaka je bio počeo umišljati da ima neke posebne objave, da mu Bog daje nekakve posebne zadatke. I u jednom trenutku im je došao i rekao da mu je Bog rekao da mora skočiti s jedne litice i da će ga anđeli spasiti. Ovi su mu svi pokušavali sugerirati na neki način da to nije, ali on ih nije htio slušati. Na kraju on je skočio s litice, potrgo se i da su ga izvukli od tamo. Da je slušao zajedništvo, da je pazio na ono što mu zajednica u ljubavi
želi progovoriti, vjerojatno bi se spasio tog zastranjenja. Isto tako i mi kad smo u zajednici, ako osluškujemo ono što nam zajednica želi reći, ako je to u ljubavi iskreno, onda ćemo puno teže zastraniti. Imamo poziv. Hvala nisi Marija, tko je s nama? Uvijek hvala nisu si Marija. Mihael je na telefonu. Pozdrav, Mihael. Pozdrav bratu Josipu. Evo, htio bih reći da sam samo obrečenik zahvaljujući zajednici na novorođeni. I zaista sve pohvale bratu Josipu, Miši, Mati. Ja sam u 42. godini se obratio, mislio sam da je čovjek glup koji ide u crkvu u to vrijeme. Nisam mogao smisliti. Moja žena je išla na mise redovito i tako zvala mene. Nije mi bilo jasno da neko u 21. stoljeću ide u crkvu. Evo, na kraju sam taj koji skoro svaki dan ide na misu i Bog hvala na toj milosti. Evo, hvala vam, Mihajla, na vašem svjedočanstvu. Jel imate možda neko pitanje? Ne, ništa. Dobro. Hvala. Hvala. Tako, dobro. Evo, dok čekamo drugi poziv, vjerujem da poznaš ovog čovjeka. Da, to je Mihajl. Karač, onako, je jedno veliko srce, naš, jedan od najvjerenijih članova, ja bih mogu reći. Isto ima jako potresnu priču životnu. Nadam se da ćemo moći jednom to... staviti oblik da on to može ispričati i da javnost čuje. Isto je jako dramatično obraćenje. Čovjek koji je imao život, rođen je u Austriji, žive u Makedoniji dio svog života. Rijeka, Zagreb, specijalne postrojbe, baš ono luda filmska priča. Može se film snimiti o njegovom životu i onda baš po tome što je njegova žena je išla na misu, bila je obraćena, to je sestra od Matije. I kroz razgovore polako, on slušao o tome i odjedanput počela je ta znatiželja rast i kroz strpljenje, kroz molitvu zagovornu za njega, svi su oni molili za njega, zajednica isto na taj način, otvorilo se prostora da mu se može navijestiti stvarno evanđelje. On se odlučio otići na životnu ispovijed. Gospodin je znao da je on takve naravi da mu treba neki dokaz. A svima nama na kraju treba neki dokaz da duhovni svijet i da Bog stvarno postoji. I to je bila priča u kojoj je doslovno nakon životne ispovjedi završio na jednom egzorcizmu, gdje je vidio stvarnu bitku između Boga i Satone i da je Satona živ kao i da je Bog živ i da je Satona taj koji nas želi uništiti, a Bog taj koji je beskrajna ljubav. I nakon toga je njemu više nije trebao niko posebno govoriti koje su stvari dobre što treba raditi, nego je svim srcem prionao uz ono što mu je, što osjeti da je Božja volja. Evo sad živi, vjenčani su, živi život kršćanina, radi. I gleda Laudato. Hvala ti, Miha, na poziv. Evo imamo još jedan poziv. Hvala nisi, Marija. Dobar večer, da li se čujemo? Čujemo se. Tko je s nama? Pozdrav svima i gledalcima. Htio bih reći, prije pitanja bih htio reći samo, samo bih htio reći ovoga, da se moliti treba samo Bogu preko Isusa Krista. Znači, ni Mariji, ni svjetcima i slično. A imam pitanje za vas. Dobro. Da li znate da je blizu kraj ovog Sotoninog svijeta i poretka? Biblijska proročanstva se ispunjavaju pred našim očima. Pratite valjda vijesti sve to. Da. Ja mislim da je kraj ovog svijeta blizu i dolazi Božje kraljevstvo. Isus dolazi uskoro natrag na zemlju očistiti svijet od zla i baciti Satonu u tamnicu na 1000 godina, kako je i pisano, nakon čega će biti uništen. Zanima me da li se slažete sa mnom. Hvala. Evo, niste nam odgovorili odakle nazovete ovoga... Dobro, mislim, kaže Gospodin u Evanđelju da ne znamo ni dana ni časa, da je samo Ocu to znano. Ne možemo sa sigurnošću tvrditi, možemo samo tvrditi gledajući znakove vremena da zaista jesu teška vremena i da bi se svašta moglo dogoditi, ali ne možemo sa sigurnošću reći evo, to je to, sad će se Isus pojaviti. Da, ne možemo reći. Katekizam nas uči da otkako Isus izašao na nebesa, da smo u posljednjim vremenima, tako da u posljednjim vremenima jesmo sad kad će Isus doći, to je samo Ocu znano, a vremena jesu teška, vremena jesu znamenita, sve što se događa i na Bliskom istoku i Ukrajini je
samim time što se događa i izabranom narodu na kraju krajeva posebno i sigurno da treba pratiti što se događa, ali ne znamo ni dana ni časa. Isus je rekao kad vidite da su ratovi potresi, podignite oči prema nebu. Tako da pratiti znakove vremena, opet osluškivati koja je naša uloga u tome. I dalje raditi ono što nam je dano, što nam je Bog pokazao da radimo, živjeti svoj poziv. Onda ako to radimo dobro, onda smo mudri upravitelji koji će u pravo vrijeme dat hranu onima koja je potrebna. S druge strane, čini mi se da nekad se previše naglasak stavlja na smaku svijeta umjesto na ponovnom Isusovom dolasku. Dakle, to bi trebao za nas kršćane biti jedan radostan trenutak susreta sa svojim gospodinom, jel? I ne bi se toliko trebali toga plašiti, bojati itd. A i znamo kome se utjecati u tome. Evo, gospodin je spomenuo da se ne bi trebali moliti svecima i blaženoj djevici Mariji. Mi u katoličkoj crkvi molimo za zagovor svetaca i djevice Marije i svetog Josipa i svetih anđela i arkanđela, jer mi smo jedna crkva, nebeska i zemaljska, i zapravo isto kao u zajednici. Molimo zagovor i jedni druge zagovaramo. To je ta suradnja međusobno i ne smijemo se odjeljivati od nebeske crkve. Da, slažem se. Moje osobno iskustvo je da je zagovor svetaca, posebno blažene djevice Marije, nešto što mi je iznimno pomoglo u mom duhovnom putu i neke milosti koje sam ne bi mogao zaslužiti kroz utjecaj Gospi. Sam primio neke grijehe koje se nisam mogao sam svojim snagama riješiti kroz krunicu, kroz molitvu. I utjecaj blažene djevice Marije su jednostavno, kao da su bili odnešeni napasti i želje i svašta nešto, tako da kogod ne vjeruje, neka proba, pa neka vidi. Ja se osjetim, ima više tih majica, ali ova mi je ostala. Išli smo na hodočašće u Padovu i ispred nas čovjek imao majicu sa natpisom Gospa loves you. To je meni bilo, evo, to je ta poruka. Evo, pogotovo rekao koje zaista voli Međugorje, neće prevoditi to ime Gospa, da. To Gospa je rezervirano, nek cijeli svijet nauči. Međugorje je populariziralo, je internacionaliziralo Gospa. Nama je dolazio u zajednicu poznati evangelizator iz Londona, John Pridmore. On je bio gangster u londonskoj bandi, jedan od voditelja te bande, šefova. Doživio obraćenje i bilo je dosta toga vezano uz Međugorje. Prva ispovijed nakon obraćenja je bila kod Fraslavka Barbarića na duhovnoj obnovi, gdje su došli vidioci i tako. I on uvijek kaže Gospa. Tako da internacionalno. Da, gdje god dođete, bar u karizmatskim krugovima, gdje sam ja u Rimu, kad sam i tako, svi znaju za Međugorje, svi znaju za Gospu, svi znaju za poruke. Neki vjeruju skroz, neki još uvijek propituju. A svi znaju, to je na toliko internacionalnoj i međunarodnoj razini da to mi ne možemo shvatiti koji smo tu i koji o tome slušamo. Možda neki poznajemo vidioce, nama je to malo teže za shvatiti koliko je to velika priča i šta Gospa radi u Međugorju. Je, dobro, preću ja dalje. U biti, kad smo kod toga, ti si nekoliko puta posjetio Libanon? Jednom, ali malo duže, iako Bog da. Još koji put imam tamo baš bliske prijatelje. Prvi put sam se upoznao sa tom zajednicom koja je u Libanonu u Rimu. Miša i ja smo bili na jednom seminaru koji je baš Karis organizirao za voditelje molitvenih zajednica i grupa. I tamo smo upoznali Abdu, našeg prijatelja iz Libanona, njegovu suprugu Klaru. Prepoznali smo se kao zajednice koje na sličan način djeluju, koje rade s mladima, koje imaju na srcu evangelizaciju i spojili smo se i igra slučaja je htjela da, gospodin, pretpostavljam, da se malo dublje povežemo s njima i bliskije. I u trećem mjesecu prošle godine jedan prijatelj mi je rekao da želim te upoznati s jednom zajednicom koja mi jako, jako podsjeća na vas. Malo su stariji od vas, imaju puno iskustva, mogu vam pomoći. I za mene i za moju suprugu nam je uplatio put u Libanon. Oni su nas tamo smjestili, to je bilo u Beirutu. U predgrađu Beiruta. Beirut je podijeljen na dva dijela, na kršćanski i muslimanski. Istočni i zapadni. Mi smo bili u predgrađu ovog kršćanskog dijela. I to je
to je posebno iskustvo. Bili smo tamo 3 tjedna, supruga je bila trudna, imala smo malo bebo, ali razina gostoprimstva Libanona je posebna. Taj prijatelj koji nam je omogućio to putovanje je rekao kad je došao sa svojim prijateljima tamo, jer im je htio pokazati kako stvarno gostoprimstvo izgleda onih zapadne Europe. Onda je rekao da su oni nakon 5 dana rekli, ja kao htjeli bić, malo nam je, već nam je neugodno. To je posebna razina. To teško već je opisati. Udeblio se u ta 3 tjedna, da. Sigurno. Čak i nisam bila, to je bila Korizma sad u 3. mjesecu smo bili. Jako puno salata imaju, jako puno zdravih namirnica koriste, ali kuhinja im je prefina, predobra. Imaju dosta stvari koje su slične nama. Imaju sarmu, imaju kebab, oni zovu ono što mi zovemo čevap, baklava, sve te neka. S pistacijom. Ima i s pistacijom i s orasom, sve imaju. Dobro, osim toga, dakle, su oni pripadnici Maronitske crkve ili su katolici? Oni su, ta zajednica je posebna baš zato što gaji ekumenizam pravoslavne i katoličke crkve. Ima dosta Maronita. Oni su najbrojniji u stvari katolici u Libanonu. Grko-katolici su drugi, onda imaju nešto sitno Rimokatolika, 10% sve ukupno i tako im je u zajednici. Ali uz to pravoslavne crkve, grčka pravoslavna, armenska pravoslavna i sirijska pravoslavna crkva, svi su u jednoj zajednici. I oni su možda ogledni primjer onoga što katolička i pravoslavna crkva mogu postići u zajedništvu. Oni su najbrojnija zajednica u Libanonu. Papa Franjo je jednog od njihovih voditelja, Žana, uzeo kao savjetnika za ekumenizam s pravoslavnim crkvama. Jer način na koji oni žive svoje zajedništvo je da ne uzimaju jedni od drugih ništa, ne ulaze u rasprave o nekim doktrinalnim stvarima, poštuju slobodu jednih drugih, idu na, kad imaju duhovne obnove zajedničke, prvo bude misa za pravoslavne vjernike, onda za katoličke vjernike. Poštuju tu različitost, ali onim stvarima gdje su jednaki, zajedno mole, zajedno se formiraju, jer puno je više toga što imamo zajedničko, što nas ujedinjava, nego ono u čemu smo različiti. I na sam taj način su jedno svjedočanstvo onoga što bi pravoslavna i katolička crkva mogli postići. Čuješ li se sa svojim prijateljima obzirom na ovu situaciju koja se događa u Izraelu, pa i na samoj granici s Libanonom, moglo bi se i tu zaratiti, evo, što kažu, kako oni gledaju na cijelu situaciju? Pa, zanimljivo je da smo baš puno pričali o situaciji u Libanonu, jer me jako posjetila na Bosnu i Hercegovinu i na 3 struje koje tamo postoje i 3 vjere, 3 nacionalnosti. Isto slično je tako i Libanon ima jako puno Palestinaca, ima Libanonaca koji su, muslimani su pola-pola, suniti i šiti koji su isto u svađi. Kršćana je sve manje i manje, iako ih je 70-ih prije civilnog rata, njihovog građanskog rata, ih je bilo skoro 60%, danas se okrenuo. Danas je njih manje skoro 30. Kažu da je 30 ono procjena koja možda ide malo čak iznad realnosti zbog ljudi koji su otišli van, ali su i dalje prijavljeni tamo. I jako im je teško u smislu jer njihova vlada gotovo nema nikakvu stvarnu polugu vlasti i moći. I u stvari Hezbollah je taj koji je vojno spremniji nego libanonska vojska. U stvari oni rade velike probleme. Mole se za mir. Za sad uopće, budući da je sjever Libanona sam više kršćanski, a jug je više muslimanski, u stvari oni nisu toliko u opasnosti. Baš sam se čuo danas jednim od njih koji su mi bili domaćini. Kaže da je za sad u redu, ali se osjeti napetost u zraku. Trenutno te stvari koje se događaju jesu na jugu, ali ipak cijela država je u strahu, pogotovo zato što Izraelci sami po sebi dosta oštro prijete cijelom Libanonu, ne samo Hezbollahu. Pa da, ja znam za jednu činjenicu, do duše, koju mi je prijatelj ispričao koji je bio u Libanonu godinu dana, da praktički na Googlu kad se ide pretraživati svijet u Libanonu ne piše nigdje Izrael. Znači, da. Oni praktički kao da ne vide Izrael kao državu. Da, to je dosta utjecaj muslimanskog i arapskog svijeta tamo. Naprimjer, Libanonci, ako su
neki žive 100-200 km udaljeni od svete zemlje, nikad nisu bili tamo. Zato što im je zabranjeno. Čak Izraelci bi ih prihvatili, ali Libanonci ih ne bi prihvatili nazad. I ja sam pričao s prijateljima i zamolili su me da im donesem samo mali komadić ili zemlje ili ulja iz Izraela, jer sam bio prije toga tamo. Jer jednostavno nikako ne mogu. I strah je zato što Hezbollah je toliko jak da se infiltrirao čak i u njihove tajne službe, da puno njih koji su pokušali otići vratiti se tamo su jednostavno samo nestali. Tako da, dosta komplicirana situacija, ekonomski dosta loše, zato što im je propao bankarski cijeli sustav. Ljudi su izgubili životne ušteđevine, ne mogu više do tih novaca. Tako da, dosta teška situacija, ali ljudi, pogotovo ovi koji sam ja upoznao, su ljudi vjere. Koji to i dalje nose. Poznaš čovjeka koji ima 65 godina, doktor medicine, koji je izgubio svu životnu ušteđevinu i više ne može do nje. On je i dalje sretan, radostan, jer zna da je u Božjim rukama. Da. I to je baš bilo posebno svjedočanstvo koje sam tamo doživio. Ljudi koji su toliko otvoreni, toliko gostoljubivi, sve bi ti dali. Baš ono, imali, ne imali, na isti način. Svi oni koji su bili imućni i koji nisu bili pristupali. Baš je bilo... Kad sam došao dečkima, sam rekao, osjećao sam se kao kralj tamo. Da, da, da. Ali viš, to ti je isto jedna kulturološka zanimljivost. U Libanonu, recimo, da. Svećenici su kao dio plemstva na određeni način i normalno je vidjeti da svećenik vozi Mercedes ili neki da. Bolji auto, što je kod nas vrlo čudno. Da, da, kod nas kad svećenik vozi Mercedes, da. Onda je u naslovnicama na indeksu. Ali kod njih je to normalno, jer on je kao dio plemstva na neki način, ono, viši stalež koji ima pravo imati i vanjsko obilježje toga na neki način. Da. Pa pogotovo zato što su imali su sličnu povijest ko BiH, bili su 400 godina pod Turcima. Izgubili su najbolju zemlju koju su imali i u stvari kršćani su živjeli u planinama. Libanon je posebna zemlja zato što se sa 0 metara nadmorske visine na 2000 metara dođe u sat vremena vožnje. Ono, jako je mala zemlja, ali visoka je amplituda i jako težak je život bio tim selima u tom kršu. Ono, nešto slično što možemo povezati sa našim tim krškim krajima, visokim planinama, dosta hladna. Svećenici su bili ti koji su održavali njihov nacionalni identitet i donosili vjeru, donosili obrazovanje. Nešto slično ko Franjevci Ujaci da, u Bosni i Hercegovini. Imaju posebnu privrženost svećenicima. A i zbog povezanosti sa istočnim crkvama, čini mi se da su više otvoreni za mistiku. Onda samim time ja mislim da možda i puno lakše se shvaćaju bit svećenika i koliko im on znači u životu. Evo sad dolazimo onda i do svetog Šarbela koji je i zaštitnik Libanona, da. A i evo tebi i vašoj zajednici nekako posebno na srcu. Eto, malo nam ispričaj zbog čega je to tako. Sveti Šarbel, za one koji ne znaju, vjerujem da većina zna, je nešto što bi Padre Pio bio u zapadnim crkvama, bio je maronit. Katolik i čudotvorac iza svog života i pogotovo nakon. I naš nekakav prvi pravi doticaj zajednice sa Svetim Šarbelom i koliko je on snažan zagovornik na nebu je grupa bračnih parova koji su među prvima ušli. Bilo ih, ja mislim, 14 ili 11, sad nisam siguran u brojku. I Matija, koji je tad bio voditelj, je shvatio da se parovi žene, ali da nikako ne mogu začeti. Imali smo 11 parova, a od toga dvoje djece. Osjetio je potrebu da krene moliti za to i da će Šarbel biti taj koji jer je zaštitnik obiteljske molitve, koji će ih okupiti. I nazvao je tu ekipu, grupu, formaciju Sveti Šarbel i svakodnevno su molili krunicu Svetom Šarbelu. I usto su prolazili određene, kroz razmatranje određenih biblijskih tekstova parova koji isto nisu mogli začeti djecu. I na kraju, nakon 6 mjeseci, ja mislim da je trajalo 6 mjeseci, možda čak i malo kraće,
od tih 11 parova 10 je već bilo začelo. I danas tih parova ima 20-ak djece. I kad smo došli tamo, Žan, koji nam je bio domaćin, je jako blizak prijatelj sa poglavarom reda u kojem je Šarbel bio i zamolio nas je kad je čuo svjedočanstvo da je toliko djece začeto i da napišemo svjedočanstvo. Jer kaže da nikad nije čuo da se jedna grupa na taj način utjecala i da je takav rezultat bio. Jer puno je čudesa, ono, neko se molili se ljudi pojedinci i neko je uzdravio ovdje grupa ljudi, 11 bračnih parova koji su se utjecali i od toga 20 djece. I onda smo mu poslali svjedočanstvo, ukratko napisano slike te djece i sad imaju to kod Šarbela. Čak smo na temelju toga zamolili da nam pošalju nekakve relikvije, ali još čekamo odgovor. Nadamo se nečemu. Pa dobro, mislim, da. Zanimljivo je da jedan svetac koji nije, ajmo reći, čisto rimokatolički svetac, je opet onaj koji može učiniti čudesa i nevjerniku i vjerniku i rimokatoliku i pravoslavcu i tu da se nebo zapravo ne dijeli na, ajmo reći, strogo kao mi ljudi. U smislu, ti si moj, ti ćeš dobiti, ti nisi moj, makni se od mene. Jel? I to je to svjedočanstvo koje možda je svojevrstani odgovor onom gospodinu koji je zvao koliko je bitan taj zagovor svetaca. Pa da, Libanon je poseban baš zbog tog spoja istoka i zapada. U Libanonu je bio jak utjecaj zapada, pogotovo prije građanskog rata koji bi trajao 15 godina, od 75. do 90. I oni su, u stvari, njihova kultura je toliko spojena zapad-istok da je jako teško napraviti neku distinkciju. I ljudi su takvi da su otvoreni jednima i drugima. Kod njih i kršćani i pravoslavci se smatraju da su isti narod, samo pripadaju drugoj crkvi. A u širem smislu i muslimani se smatraju Libanoncima. Kod muslimana je stvar da im je nekad vjera iznad nacionalnosti, pa će se onda zbog toga u nekim bitnim stvarima prikloniti arapskom svijetu, a ne onome što bi se možda kršćani priklonili nekim rješenjima i nekim savezništvima. Ali baš zato su posebni, zato što su u jednom uspjeli sve to spojiti. I to je ono što je svjedočanstvo cijelog Libanona, a uz to i Šarbela, u kojem dolaze i muslimani, i pravoslavci, i katolici. Da, još je zapravo zaštitnik vaše zajednice Blaženi Ivan Merz. Imate još nekoga ili su njih dvojica nekako sad najistaknuti? Blaženi Ivan je najistaknutiji. Na Blaženi Ivan Merz, on je baš zaštitnik. Što je iz Bosne, jel? U radu s mladima. Skoro. Da. Nije, nego njegov rad s mladima i način na koji on radio nam je u stvari postavio uzor. Slučajno smo otkrili na način na koji je radio. Mišo i Matija su negdje u slično vrijeme dospjelo im je u ruke ona knjiga Put k suncu, objedinjene neke stvari iz njegovog dnevnika. Jedan i drugi su shvatili po tome što on piše da smo mi na neki način sve to osjećali, da bi se na taj način trebalo raditi s mladima, da bi trebalo pristupiti cjelovito, a ne samo na duhovan način, nego da mlade treba izrađivati i fizički, i socijalno, intelektualno i duhovno. Da je sve to bitno, da bi čovjek, da bude sol zemlje i svjetlo svijeta, mora biti potpuno. Znači, ako smo samo duhovno se izgrađivali, a nismo razmišljali o tome da moramo završiti školu intelektualno, da se moramo uključivati u društvo i mijenjati društvo, mijenjati strukture, pomagati da se one posvete, da moramo paziti da je naše tijelo hram Duha Svetoga, da moramo paziti na njega, na kraju krajeva da živimo po ideologiji tijela o kojem pisao i prije nego što je Papa Ivan Pavao II. Donio teologiju tijela na način. Znači on je prepisao od Ivana Merza. A možda vidim, treba vidjeti. Ali Ivan Merz je napisao baš knjigu Ti i ona, priručnik za mladiće, na koji način ulaziti u veze i kako taj spolni seksualni nagon koji nam je dar od Boga, kako ga usmjeriti. Da dok još nismo u braku, kako tu silnu energiju koju kao mladići i djevojke osjećamo, kako ju usmjeriti za nešto dobro i kako se izgrađivati. On je dao jako zanimljivu analogiju, nabujali rijeke. Ako
ta nabujala rijeka, ako se ne stavi u korita, ako se ne usmjeri u nešto kreativno, ona će uništiti cijeli grad okolo. Ako se stavi u korita i ako se usmjeri u pravom smjeru, može se dovesti do jedne hidroelektrane koja može proizvesti struju i osvijetliti cijeli grad. Isto tako je s našim spolnim nagonom. Ako ga stavimo i tu energiju koju imamo, usmjerimo u dobre stvari i ne trošimo ju na grešne načine na koje uništavamo sami sebe na kraju krajeva, to može značiti da ćemo napraviti hrpu dobrih stvari i imat ćemo puno više elana i na kraju krajeva naš brak u koji ćemo poslije ući i poziv će biti blagoslovljeniji i sam taj čin će biti nešto što je posebno, što je zadržano za brak i u braku se ispunja punina toga. Da, to je recimo jedan dio priče, drugi dio priče je onaj u kojoj si ti sada, to je nekakva bračna čistoća, odnosno bračna ljubav koja nije završena priča. Sam ono što mnogi misle, evo sad ćemo se mi ženiti pa sad možemo po svome. To je zanimljivo mi je bilo par godina prije nego što sam se oženio, pričao sam sa Markom Blagovićem, on je prije bio voditelj Božje pobjede i nešto smo se nas par žalili ono predbračne čistoće, teškoće, on nam je samo rekao: dečki, čekajte, dođete do braka pa da vidite šta je bračna čistoća. Malo šala, ali naravno da kad se uđe u brak da postoje razdoblja kad ta predbračna čistoća nam u stvari nešto što nam pomaže da se suzdržavamo od odnosa, jer u tom trenutku nije moguće. Meni je, na primjer, sad supruga rodila nedavno drugo dijete i postoji razdoblje gdje se mi moramo suzdržavati od odnosa, iako legnemo skupa u krevet, iako se zagrlimo, poljubimo i postoji nekakav nagon, ali mi ga moramo suzdržati zato što znamo da to nije zdravo u tom trenutku, da ona mora proći svoje razdoblje. To je samo jedan od trenutaka. I ako smo se naučili taj nagon koji je u nama prirodan usmjeriti na prave stvari, onda nas on neće uništiti. A ako ga nismo prije braka, onda će on u braku predstavljati problem i prepreku da živimo skladno i da možemo svoj život, mi nismo podređeni tom nagonu, nego da ga mi možemo podrediti sebi i sami sa njim kontrolirati, samim time biti gospodari svog tijela. Podrediti ga sebi onako kako je Bog zamislio. Jel onda češće ideš na nogomet ili neki sport? Pa nemam vremena puno za to. S dvoje djece. To je, ali da, dobro dođe. Druženje i zajedništvo koje se izgradilo prije toga je ogromna pomoć kad se uđe u brak. Jer imam nas društvo, nas pet s kojim smo baš ko braća povezani, možemo pričati o svim tim stvarima, zezat se, jedan drugom podijeliti neke teškoće koje imamo u tim trenucima u braku i na sam taj način nekad i kroz šalu i kroz ozbiljne razgovore nadić te probleme puno lakše. Naučili smo se i prije braka i sad da gdje možemo ići tražiti pomoć. I jedan mudar čovjek rekao: u životu ćeš postati mudar i bit ćeš zadovoljan u trenutku kad budeš znao šta možeš primiti od gospodina, šta možeš primiti od svoje žene, a šta možeš primiti od svoje braće. Jer ono što mogu primiti od svoje žene ne mogu primiti od braće i suprotno, i ono što trebamo očekivati da će mi Bog dati, ne mogu očekivati da će mi moja žena ispuniti. Isto tako je i obrnuto za žene. Ti odnosi koji su nam potrebni da ih razvijemo i za koje Bog želi da imamo dobre bratske, prijateljske odnose, da imamo bračni odnos sa svojim suprugom koji je potpuno drugačija priča i odnos osobni s njim su tri uvjeta koja ako želimo imati dobar život moramo ispuniti. Harvard je napravio jednu studiju u kojoj su išli istraživati šta to čini ljude sretnima u životu. I uzeli su, mislim da je bilo gotovo 1000 ispitanika, 500 su uzeli sa Harvarda, a 500 su otišli u skroz drugi svijet, u američka geta, gdje su uzeli još 500 sudionika. I studija je trebala, mislim, 72 godine. Jer su htjeli vidjeti ljude iz različitih pozadina životnih,
kako će na kraju života izgledati, kroz kakve promjene će prolaziti, koliko će se osjećati sretnima, ispunjenima u tom dijelu života. Na kraju je došlo da jedan od njih postoji predsjednik Amerike. Neki koji su bili bogati su propali, neki koji su bili siromašni su se obogatili, pokrenuli biznise, postali svećenici, postali u svakakve razne sfere su otišli. I na kraju zaključak je bio da ni novac, ni životni uspjeh, ni položaj ne osigurava to da ćemo živjeti dug, sretan i ispunjen život, nego oni koji su najviše ulagali u odnose, koji su izgrađivali dobre, iskrene i čvrste odnose u svojoj obitelji, u svojoj zajednici, u svom nekakvom okruženju, da su oni živjeli dug i ispunjen život. I to je nekako mudrost koju mi možemo primiti, da ulagati u odnose, ulagati u ljude, ulagati u naše obitelji, ono što ulog koji nikad nećemo izgubiti, koji će se uvijek vratiti. Da, to je to. Mislim, na mladima svijet ostaje, se kaže, ali Isus opet naglašava, to sad govorim kao jednu kratku novu temu, da moramo biti kao djeca, jel? Da bi ušli u Kraljevstvo nebesko. Čini mi se da upravo je to ono što si ti opisao, da je to taj duh, duh djeteta koji se raduje svemu novome što dolazi, da nastoji istraživa, da nastoji stalno pitati pitanja, a s druge strane da je veselo i sretno što samo ima mamu i tatu ili svoju obitelj i to srce ne čezne za ničim većim, višim od svega toga. Zna da mu je to jedina sigurnost, jedino mjesto u kojem će biti sretan, siguran, zaštićen na određeni način. To mu je dovoljno. Da. Evo, to je nešto što vjerujem bi u zajednici, kad si rekao da ste bio obitelj, da je to ono što nastojite držati i što vas čuva međusobno. Jer teško je čovjeku koji je sam, koji nije u zajednici i koji, ajmo reći, nema puno prijatelja i prijateljstava, postići ovaj nivo zadovoljstva, radosti koji izvire iznutra baš iz toga zajedništva. Evo, samo za one koji se dvoje možda da li trebaju ući u neku zajednicu ili ne, što bi im rekao i recimo kako mogu kontaktirati na novorođene ako bi htjeli postati dio zajednice? Papa Franjo je prije 2-3 godine izdao jednu encikliku u kojoj govori o tome koji su znakovi svetosti u današnjem vremenu. Nabrojao ih je 5, jedan od tih je ostati u zajedništvu. I danas u društvu koje polarizira, koje razdvaja, koje ne treba ti kontakt s drugima jer imaš društvene mreže, imaš mobitel, imaš WhatsApp, imaš ovo, imaš ono, želi odvojiti čovjeka od čovjeka, baš to ostajanje u zajedništvu je znak svetosti. I ja vjerujem da kogod je pružio priliku zajedništvu koje je u Božjem duhu, da nije požalio. I našu zajednicu se može kontaktirati preko društvenih mreža, imamo e-mail, ali ako niste blizu Botinca, ako niste blizu Zagreba, molite da vas Bog odvede u neko zajedništvo u kojem ćete moći rasti. Jer to je sigurno Božja volja za vas. Čak i pričao sam o pustinjacima, oni su bili u pustinju, ali su imali svoje susrete pustinjaka. Znači, zajedništvo je nužno da bi mi kao ljudi mogli dalje rasti. U Bibliji kaže na početku knjizi Postanka, vidje čovjek nije dobro da nije čovjek dobro vidje sam. Bog nije dobro da čovjek bude sam. I zajedništvo i bračno, ali onda i zajedništvo jedne zajednice, župa je na kraju krajeva zajednica, župna zajednica. Crkva nas usmjerava u to da u tom zajedništvu pronalazimo Boga, pronalazimo bližnjega kojem treba pomoć i na taj način rastemo u svetosti. Na kraju smo emisije, još kratka molitvica, ako možeš ti ili ću ja. Možeš ti, ajde. Gospodine, Duha Svetog. Gospodine, hvala ti na ovoj večeri. Hvala ti na svima onima koji su nas pratili. Molimo te da svako sjeme koje si posijao da padne na dobro tlo. Ti ga blagoslovi i zaštiti, Gospodine. I uvedi nas, usmiraj. Skupa sa tvojom majkom Marijom, dok te molimo, zdravo Mario,
milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Evo, hvala ti Josipe i na ovoj moliti i na ovoj emisiji i svemu što si podijelio s nama. Bilo je zadovoljstvo, nadam se da je te bilo ugodno. A sada, evo, molim vas, dragi gledatelji, da ostanete u klanjanju pred presvetim oltarskim sakramentom i vidimo se, a ostanite uz program Laudato televizije.